Nogometni stadioni u Hrvatskoj su rak rana skoro pa svakog nogometnog kluba, izuzev Osijeka koji se ne tako davno preselio na svoj novi stadion. Respektabilne stadione imaju još Istra, Varaždin, Rijeka i Hajduk, ali i to su stadioni koji žude za rekonstrukcijom. U ovom videu ćete moći vidjeti sve stadione koji su u bližoj budućnosti u planu za svoju rekonstrukciju, a krenut ćemo sa klubovima koji će se u sljedećoj sezoni natjecati u najelitnijem hrvatskom natjecanju. Krećemo sa zagrebačkom Lokomotivom. Poznato je da Lokomotiva nema svoj matični stadion, pa tako za potrebe natjecanja u Supersport HNL-u koristi dotrajali stadion u Kranjčevićevoj. Prema planovima, nova Kranjčevićeva trebala bi imati kapacitet od 12.000 gledatelja, a cijena izgradnje iznosi 20 milijuna eura. Varaždin također ima respektabilan stadion koji je okružen sa sve 4 tribine, te broji kapacitet od 10.000 sjedećih mjesta, no i u Varaždinu je planirana rekonstrukcija stadiona koja bi podrazumijevala i njegovo proširenje i natkrivanje sve 4 tribine. Novi kapacitet stadiona bio bi 14.000 gledatelja, a koliko bi sve to koštalo za sada nije poznato. Šibenik je povratnik u najvišem rangu natjecanja, a ne tako davno uprava kluba objavila je idejno rješenje svog novog stadiona na Šubićevcu. Izgradnja stadiona koštala bi 50 milijuna eura, a kapacitet stadiona iznosio bi 8.000 sjedećih mjesta, te bi u potpunosti bio natkriven. Slaven Belupo također je objavio idejno rješenje proširenja stadiona Ivan Kušek-Apaš. Prošireni stadion u Koprivnici imao bi kapacitet od 8.000 sjedećih mjesta, a cijena izgradnje procjenjuje se na 15 milijuna eura. Rijeka igra na Rujevici, stadionu koji je poslije Opus Arene vjerojatno najmoderniji stadion u HNL-u, no ambicije riječkog kluba su povratak na kultnu Kantridu. Nova Kantrida imati će kapacitet od 14.000 mjesta, a u njezinu izgradnju bi se uložilo vrtoglavih 150 milijuna eura, što podrazumijeva i izgradnju hotela i 3 nebodera u sklopu stadiona. Što se tiče Hajduka, moguće je obnova Poljuda, ali i izgradnja novog stadiona na Brodarici. Neki mediji prenosi da bi novi Hajdukov stadion trebao imati 30.000 mjesta, a gradio bi se po uzoru na nacionalni stadion Slovačke u Bratislavi. Dinamo je također objavio idejno rješenje svog novog stadiona, koji bi bio kapaciteta od 34.000 mjesta, a u njegovu izgradnju uložilo bi se oko 60 milijuna eura. Uz sve navedene klubove, tu je i osječka Opus Arena koja je već izgrađena i iza koje je već upisana premijerna sezona, a uz Opus Arenu tu je i istarska Aldo Drosina koja izgleda sasvim solidno. Dobro bi joj došlo eventualno natkrivanje sve 4 tribine. Velika Gorica također je standardni sudionik HNL-a, no za stadion u Gorici trenutno ne postoji idejno rješenje.